napravili smo dobru uvertiru za derbi, vratili smo se na pobjednički put, nadam se da će tako i ostati. Pripremamo se, neki igrači su polako se vraćaju iz povreda, imamo problema što se tiče sastava, ali sa velikim očekivanjima ulazimo, ući ćemo u tu igru. Budućnost će ići na pobjedu, mada sama utakmica neće riješiti pitanje prvaka, bilo ko da pobijedi, jer posle nje ima još 4 kola, a ova liga je pokazala da ništa unaprijed ne može da bude sigurno što se tiče svega toga, tako da doživjet ćemo je kao utakmicu svaku drugu i budućnost će igrati na rezultat. Derbi je nepredvidiv, praktično možda imam i problema da malo igrače suzdržim, jer i oni nestrpljivo očekuje. Nećemo igrati na neriješeno, igrat ćemo fudbal, pokušat ćemo da pobijedimo, ali i neriješeno je rezultat koji nama također odgovara i koji nam daje za pravo da se mi pitamo i da mi sve kontrolišemo i koji nam daje jednu situaciju gdje naš put se otvara ka tom glavnom cilju.